Ukratko, dok nisam zaboravio. Ljudi, što se tiče vozačkih dozvola, ovdje kad dođete imate roka, možda neki znaju, možda neki ne znaju, 6 mjeseci da ih prevedete. Ako ih ne prevedete, doživit ćete što je Bošno doživio, dakle, plaćete skoro 1000 eura kazne zato što ih niste na vrijeme preveli. Ako imate namjer da polažete za motor, neku drugu kategoriju, ne C, jer to vam navodno sam čuo, tu morate dobro provjeriti važeće ili važeća, ali za motor znam sigurno, ako vam je već upisana dole u vozačku A i B, ovdje kad prevedete, važeća vam je. A Bošnjo, pošto je imao samo B, htio je da, navodno, ja sam pitao, zvao sam ovdje da odim dole polagat, pa nam se i ona prepiše ovdje, rekli su mi ne, jer se je prošlo više od 6 mjeseci, ja podliježim zakonima Njemačke. Ja sa tom vozačkom A koju bi dole sad položio, važna bi samo u Bosni, ne u Njemačkoj. Tako da, ako imate namjer u budućnosti da imate motor, da vozite ovdje motor, imate vozačku za motor, položite dole kad uđete ovdje, onda možete taj umschreibung uraditi da vam se prepiši, da vam bude vozačka i A i B važeća. Jer ovdje, evo, ja ću platiti skoro 2000 eura vozačku samo za motor. Znači, dobro pazite. Možete postaviti još pitanja koje kakvi za neki ovako stvar koji vas zakonski možda kosi da znate. Mogu ja što ne znam, možda ću se raspitati ovdje, pitati, nazvat, ne da pitam kolega, ću nazvat direkt. Znači, ko što sam ovdje nazvao, cula sam štele pitao za vozač, mi rekli, ne može. Znači, ne može, ja moram ovdje položiti za A ovdje da mogu voziti motor. Ove jače motore. Od 125 kubika košta vas oko 1000 eura, ako nemate B, ako imate B jeftinije oko 500, do 125 kubika. Preko vas košta između 1500 do 2000 eura, sve zavisi od koliko sati vožnje predavanja i tako dalje. Ovdje testove imate na našem jeziku, ne plaćaju se ništa dodatno, bar u dvije autoškole koje ja znam. Znači, tako da vi koji jel slabije znate jezik, možete bez problema ovdje naučiti. Dobro, predavanje sa njemačkom, ali ćete dobiti bukvar na našem jeziku i testove na našem jeziku. Tako da, to s toga tiče, ne morate se bojati. Još jedan savjet, kad dođete ovdje, ako želite naučiti jezik, prebacite jedna caka vaš jezik na telefonu na njemački, dosta će vam pomoći. Stavite tastaturu kad pišete na njemački. Puno bolje. Naravno, pišete na njemačkom nekom. Ili kad uđete u ako što pisati na njemačkom, jer ona ono, tastatura ti daje prilog na njemačku kad doći nešto da napišiš. Meni je to dosta pomoglo. Te dvije stvari su mi dosta ovdje pomogle, sam da znate. Toliko. Budite mi pozdravljeni, ostavite zove pozdrav od Bošnje. Ćao.